Evo, danas sam se ponovno susreo sa Angelom Gurijom, glavnim tajnikom OECD-a. Naš drugi susret, prvi je bio početkom godine u Davosu, u međuvremenu intenzivni kontakti između predstavnika hrvatske vlade i OECD-a traju. Ovdje je bila i potpredsjednica Dalić, potpredsjednica Pejčinović-Burić, sastala se s njim u Njujorku. Hrvatska je poslala pismo početkom ove godine, signalizirala formalno ambiciju da pristupi OECD-u. Znamo da je OECD organizacija koja nastoji kao globalna organizacija balansirati procese pristupanja ovoj organizaciji. Tu se odnosi i na one zemlje koje dolaze iz Južne Amerike, zemlje koje dolaze iz Europe. Hrvatska je markirala svoju poziciju, želimo da nam OECD pomogne prije svega u gospodarskim reformama, strukturnim reformama. Ovo je organizacija koja posjeduje važnu ekspertizu i u području gospodarstva, financija, antikorupcije, javnih nabava, porezne politike, svega onoga što nam može pomoći u ispunjavanju nacionalnog programa reformi. Upravo na tom tragu vođeni su razgovori. Očekujemo da se u sljedećim tjednima na razini vijeća OECD-a, dakle to su veleposlanici koji su ovdje u Parizu, razmotre ambicije 6 država koje žele pristupiti OECD-u i očekujemo da će u procesu koji bi mogao trajati sljedećih godinu i pol dana doći do intenziviranja naših razgovora, dijaloga, pristupanja Hrvatske različitim međunarodno-pravnim dokumentima koje OECD ima i na taj način postupno ići prema članstvu. Stav glavnog tajnika je vrlo afirmativan prema Hrvatskoj i ovaj dijalog ćemo nastaviti tijekom 2018. Kako se izgleda da uskoro dobijemo poziv za pregovore s obzirom da dvije članice se protive našem članstvu? Što se tiče stavova članica Europske unije, dakle konkretno ovdje Slovenije i Mađarske, to zna i glavni tajnik, a to je poznat stav svih članica EU, principijelan je stav da se trebamo međusobno podržavati. Dakle, postoji platforma, vrlo jasna politička odluka i ja očekujem da i Slovenija i Mađarska poštuju takvu odluku Europske unije i podrže Hrvatsku na putu OECD, jer je to u krajnjoj liniji i njima u interesu i zbog naših međusobnih gospodarskih odnosa, trgovinske razmjene i jačanja Hrvatske među financijskim i drugim međunarodnim organizacijama koje se bave gospodarstvom.